Poštovane dame i gospodo, kolegice i kolege, hvala što ste došli i na ovo završni dio, dakle, današnjeg dana Otvorenih vrata instituta, na promociju knjige naše kolege Dinka Župana, vrlo intrigantnog naslova. Pogotovo vam hvala što ste došli jer je uistinu vani vrijeme ružno, u najmanju ruku. Prije nego što naši današnji predstavljači i sam autor nešto vam kažu o knjizi, ja bih htio reći samo par riječi o kolegi Županu. Područje njegova interesa je uistinu široko, a to proizlazi iz tema kojima se bavi, a to je povijest školstva i kulturna povijest 19. stoljeća. Viši je znanstveni suradnik na Hrvatskom institutu za povijest, a njegov, dakle, nekakav historiografski put i obrazovanje išli bi otprilike ovim slijedom. 1997. na Filozofskom fakultetu u Zagrebu diplomirao je filozofiju i povijest, što vam dovoljno govori kolika je onda širina gradiva koje je morao, dakle, savladati i što se velikim dijelom ocrtava, dakle, i u njegovom historiografskom radu. A tijekom studija bio je i urednik časopisa studenata filozofije pod nazivom Čemu. A nakon završenog studija neko vrijeme radio je u osnovnoj školi u Belišću, pa poznaje i onu drugu stranu priče vezane za povijest, a to je, dakle, edukacija najmlađih. Od 1998. zaposlen je na Hrvatskom institutu za povijest, konkretno u podružnici instituta u Slavonskom Brodu. 2002. je magistrirao sa temom pučko školstvo u vrijeme banovanja Ivana Mažuranića, a 2006. nastavio je, dakle, svoje istraživanja u području povijesti školstva, pa mu je doktorski rad nosio naslov Obrazovanje žena u Banskoj Hrvatskoj 1868-1918, što vam jasno govori da je u principu monografija koju danas predstavljamo prerađena, dakle, prerađeni tekst i dorađen tekst njegove disertacije. Kolega Župan, osim, dakle, svog historiografskog rada koji je uistinu bogat po pitanju proučavanja povijesti školstva, gdje je objavio, dakle, i općenito kulturne povijesti, o čemu je objavio više studija, aktivan je i na nekakvom nastavničkom planu, pa na hrvatskim studijima je predavao predmete postkulturalistički pristup povijesti i postmodernizam i historiografija, što opet dodatno govori o širini njegovog pogleda, ne samo po pitanju historiografije. Urednik je nekoliko zbornika historiografskih radova, od kojih bih istakao iz 2004. godine zbornik Hrvatsko-mađarski odnosi, koji je 1102-1918, koji je uistinu višekratno citiran unutar naše historiografije, a danas predstavljamo, dakle, njegov monografski prvijenac, Mentalni korzet, spolna politika obrazovanja žena u Banskoj Hrvatskoj 1868-1918, a sam naslov je, kao što sam rekao, vrlo intrigantan. Predstavljači koji će predstaviti monografiju doktora Župana jesu profesor dr. Petar Korunić, umirovljeni profesor Filozofskog fakulteta, kojeg, vjerujem, svi dobro poznajemo, te kolegica Ida Ograjšek-Gorenjak sa Filozofskog fakulteta u Zagrebu također. Evo, izvolite. Moguće otvoriti još neki prozor tamo. Jedan je otvoren, jel? Malo nas je više za međusobni razgovor nego za izlaganje. Knjigu, naslov knjige ste čuli, vidjeli ste je, Mentalni korzet, pod naslov Spolna politika obrazovanja žena u Banskoj Hrvatskoj. Skraćena, prerađena disertacija pod nazivom naslov disertacije Obrazovanje žena u Banskoj Hrvatskoj i godine. Više mi se dopadao ovaj naslov, Obrazovanje žena, tako je bila disertacija, ali to je ili politika izdavača, Mentalni korzet. Korzet je nešto što sputava
ali i obličuje ženski lik. Dakle, da li, ako se misli na taj korzet. No, to je sloboda ovaj izdavača, ali sve tako da više mi se dopada onaka. Knjiga je veoma ovaj kvalitetna, posebna je, samo da spomenem, kad je odbranjena 2006. I doznali smo na ovaj, doznalo se na Filozofskom fakultetu, na pedagogiji su bili na odsjeku za pedagogiju silno zadovoljni s tom knjigom i autoru su predložili i da dođe za docenta, na što je on odbio, kao i očito da mu je ljepše u Slavoniji nego ovdje. Dakle, vrlo kvalitetna knjiga. Knjiga koja je zapravo, to je, spada u područje povijesti žena, recimo, grubo rečeno, iako autor raspravlja spolom, što povijest žena. Uvijek je, kad god uzmem takve knjige i takve studije, povijest žena, odmah me asocira, dobro, imali povijest, muške povijesti, muškaraca, povijest muškaraca. Ili se smatra da zapravo dosadašnja povijest je samo povijest muškaraca, povijest muškog spola. Autor polazi, ako bi kratko ovdje, jer ću više stvari reći, nastojat ću biti za 15 minuta gotov i neke stvari koje ću reći, reći ću provokativno. Prvo, ponavljam, knjiga je veoma kvalitetna. Autor je veoma lucidan, obrazovan, pametan, zna uočiti i zaključiti, zna modele pronaći i onda raditi u arhivu. Nije dovoljno samo modele, jer ukoliko imamo modele, a nemamo arhivskog rada ili rada, teško se što može postići, jer onda možemo ići. Model imamo, politika mržnje i tome slično. Dakle, veoma kvalitetna je knjiga i autor zapravo polazi od ovoga. Postoje, zapravo polazi od građanskog društva. Građanskog društva i sad kad je reč o odnosu muško-žensko, ženskoj politike ili obrazovanju žena ili žena uopće, onda postoji dvije sfere, dva područja. Tradicionalni taj dio građanskog društva, to je selo i obrazovanje žena, i grad. Autor se opredijelio za ovo drugo, da istraži grad i obrazovanje žena u gradu, smatrajući da je zapravo to građansko društvo, taj model koji je stvorilo za grad, stvorilo je općenito i za građansko društvo kao tada u tom razdoblju. Dakle, od 60, u drugo polovica 19. stoljeća, a zapravo do, autor ide do kraja Prvog svjetskog rata. Taj ženski obrazovanje žena, prema autorovom istraživanju, zapravo je nametnut od tadašnjeg, pomalo ja ću, nije njegov dopajač, je recimo jednog konzervativnog shvaćanja, konzervativnog društva, koji je stvorio model kako žena treba da izgleda, koja je uloga žene u budućnosti i u tom društvu. To je takozvani, tražili su takozvani, kako autor kaže, poželjni ženski identitet. On je, taj poželjni ženski identitet, zapravo jednostavan. Žena treba da bude kućanica, udavača i cjelokupno obrazovanje žena jest usmjereno ka budućem tom ženi koja će se udati, biti dobra supruga, biti dobra muža, biti pokorna svom suprugu, biti pokorna i odana obitelji, biti pokorna društvu. O tome možemo više, od ovim stavima možemo i raspravljati, ali autor vrlo temeljito to na temelju izvora i ide sada u analizu izvora koji su tada postali o ženama, gdje se onda tvrdi žena je fizički je slabija, ali i mentalno, ona je zapravo ipak slabija, nježniji spol od muškog, muški su za muški posao, ženske su za ženski. Sada se
taj poželjni ženski identitet, zapravo kažem pokorna supruga, manje je sposobna i tako dalje. To veoma dobro istražuje, a posebno, kažem, istražuje kako su shvaćali taj mentalni i fizički i mentalni i sklop žene. I ono je stvarno rigidno u tadašnjem društvu. Žene je nesposobni, manje sposobna, manje inteligentna, manje, što nije. Kad bih rekao svoje istraživanje, stalno me to, s tim se stalno suočavam, ja lično živim na neki način u matriarhatu, jako sam zadovoljan s tim. Ničeg ne brinem, supruga se brine, divno mi je u tom matriarhatu, ali recimo šalim se. Međutim, u 19. stoljeću, ono kaže autor, pogubno je bilo takav model koji su, jer su nametnuli, a imali su moć, jer se je u tom građansko društvo školstvo izdvojilo, osamostalilo, čak tvrdio osamostalio se od crkve, što sumnjam, možda formalno samo, formalno, da li se i od crkve skroz oslobodilo. Ja sam jako puno o školstvu snimio, jer sam mislio da će mi i ovaj institut pomoći izdavati, tako smo se bili dogovorili, i arhiv. Strašno puno. Ako nisam preko 60-70 tisuća fotki snimio dokumenata od ovo o školstvu. Recimo, našao sam početkom 20. stoljeća. Ovako se preporučuje u ministarstvu bogoštovlje i nastavi. Ovo se preporučuje. Treba paziti strogo, to je bio kao tajni dokument, našao sam ga u dokumentima, u arhivu. Treba strogo paziti i nadgledati da li gimnazijalci zagrebački, ali i inače drugde, idu svaki tjedan u crkvu i pričeste se, da li su pobožni, da li svako jutro idu na mis, nekako treba neka kapelica ili tako nešto, jer ti koji ne idu, a ima takvih, njima treba uskraditi u budućnosti svaku državnu službu. Ali je tu bilo odvojeno od crkve. Koliko se to, ovo su tajni dokumenti. No, vratimo se na drag. Autorovi su zaključci sigurni, on analizira onda odnos muško-žensko, obrazovanje žena i muškaraca. Na kraju daje i silne tabele, izvanredne su, same te tabele su studije za sebe i možemo ih analizirati. Pogledajte ih. U tim tabelama ne samo da je zanimljivo broj muškaraca, broj žena, škola, koje škole jesu, koliko ide, nego je zanimljivo i sve do početka 20. stoljeća. Zanimljivo je koliko je djece obvezatno da ide u školu, a koliko ih ide u školu. Koliko je tih obvezatnih muškaraca, a koliko ih ide muškaraca. Koliko žena je obvezatno, ženska, ali djevojaka, a koliko ih ide. To je ogromna razlika. Što ih spriječava? Još početkom stoljeća, a ja to nalazim kasnije, recimo i krajem rata, sada sam spremao za ovaj skup Prvi svjetski rat, ne zna se ko je po meni gore izmišljen i ovdje, ali kod mene na fakultetu, i onda obrazovanje Zagreb, jer samo Zagreb u Prvom svjetskom ratu. To su toliko sudbonosni događaj, toliko, izabrati samo Zagreb. I onda, dakle, Prvi svjetski rat, kraj Prvog svjetskog rata, još uvijek ide ih. Prvo, još je ogromni broj nepismenih i uvijek više nepismenih žena. Isto, ogromni broj obvezatnih koji moraju ići u školu i koji, a koliko ide. I uvijek i puno manje žena ide. To je nevjerojatno. Egzaktni su tu podaci, vrlo. Zašto to ne idu? Pogotovo sad kad vidimo, a koji više idu, koji manje idu, onda je odnos opet grad sela. Na selu je strašni su uvjeti života. I tu je zapravo koliko je taj obrazovni sustav koji stvara ovo građansko društvo, intelektualci Hrvatske, koji su bili stvarno rigidni,
odnos muško-žensko, žena je manje sposobna, žena mora biti samo kućanica, udavača i tako dalje. I ova, koji su, koliko je to utjecalo na selo? Selo do sve do Nove Jugoslavije, možemo pljuvati po Jugoslaviji i sada ne znam što, ali je tek tada počelo obrazovanje. Treba da uzmete koliko ih je, 48. je prvi popis stanovništva, koliko ih ima nepismenih, a onda na 53. je ponovo, samo nepismenost, pismenost, nepismenost. Koliki je ogromni broj nepismenih tada, to je strašno. I obrazovan se, i onda se razvilo školstvo, možemo, kažem, demonizirati Jugoslaviju, kao što smo poslije Prvog svjetskog rata demonizirali sve do jučer Austro-Ugarsku, ali u Jugoslaviji bio to je ni malo ne plaćen za njom. Može Karamarko govoriti, ne znam što hoće, bio je moj student. Ali je školstvo bilo fenomenalno organizirano. Tek tada se je lišilo nepismenosti. Dakle, prvi kraj Prvog svjetskog rata, to je proučavanje. Još je ogromni broj nepismenosti. No, vratimo se onom segmentu. Dakle, koliko je to građansko društvo i grad bilo u vrijeme ovog proučavanja? Imamo egzaktne podatke koji je broj u gradu, koji na selu. To je ogromni broj na selu živi. Još slučajno sam, ali ne slučajno, dobro, bilo je razloga zašto, i prije 4-5 godina sam više od 3,5 mjeseca gledao samo dokumente o zdravstvu Prvog svjetskog rata. Prvog svjetskog rata. Samo u ovom arhivu je državnom preko 500 kutija građe o tome. Ja ne znam kako ste ljudi ostali živi. Manje je ona španjolska gripa. Trajala je ovaj mjesec i po dana. Sve boleštine koje su bile. Da vidite, izvještaje sada, koje boleštine su bile tada, kako je stanovanje. I sad imaju mrtva zornica, govorim sa gledišta obrazovanja i inače života. O tome hoću reći. Jer od povijesti ove žena zapravo trebalo je povijest, općenito školstva, a školstvo je vezano uz niz problema koji ću sada htjeti iznijeti nešto. Postoje mrtvozornici koji tada za vrijeme Prvog svjetskog rata, ali kasnije, koji idu na teren, to su liječnici koji idu sa komisijama i istražuju život. Dakle, prvi svjetski rat, kraj Prvog svjetskog rata, zviš manje. I opisi su, za mene, pazite, to je dakle 1918. opisuju ogromni broj na selu ljudi, a na selu tada živi negdje oko 91-2%, mislim više točno, stanovništva. Na selu male su kućice. Ja kad sam došao 54. u Zagreb, odmah su me u gimnaziji već prvi semestar odveli preko Sljemena, pa to kolege moje, još sam nalazio kad smo išli preko tu, dakle 54. još male sitne kućice, mislim da to nije bilo više od 10 do 14 do 20 četvornih metara, mali prozori niski, tako opisuju. Kaže, otvoren, male kućice, otvoreno ognjište, u kreveta nema unutra, svi spavaju na zemlji. Jedan se razboli, svi se razboli. Masovna nepismenost. Opisuju plućne bolesti, pogotovo se moguće zaraze. Dakle, nepismenost je tada ogromna. Prema mojem istraživanju, a počeo sam o tom školstvu, od Marije Terezije nadalje. Tu je ogromna građa, tu, ali samo u ovom arhivu, a gdje su drugi, to od Marije Terezije nadalje, to je golema. Ne novine, novine su peterost. Treće razredni dokumenti za školstvo, ali inače. Pismenost i obrazovanje možemo pratiti tek egzaktno onako, tek od 1868. popis stanovništva. 69. i 70. tada je popis, to je drugi moderni. Kao. Ja pratim te popise od sredine 18. stoljeća. Međutim, prema vrlo imam egzaktne podatke i mogu sigurno reći, sredinom 19. stoljeća, dakle tu smo, u ovoj razdoblje, u Hrvatskoj je između 96 i 98% nepismenog stanovništva. Ogromni broj živi tada na selu i do 90, 94, 5%.
stanovništva na selu. Opet ima opisi male kućice, žive se. Stanovanje, prehrana je katastrofalna. I sad po meni jedan. Zaključci autora su, bližit ću se kraju, govorim te za neke, rađe bi ovome održavao predavanje i sjeli za stol pa raspravljali. Zaključci su autora izvanredni. Oni su logični, oni su temeljeni egzaktno, oni su i temeljeni znanstveno i nema što spora. Međutim, pitam se, sa gledišta funkcionalnosti, ako promatramo, jedno je obrazovanje, pa obrazovanje ovo građansko društvo i ti pojedinci koji su imali moć, a građansko društvo imaju moć, i uvijek netko ima moć. Svi. Ko dođe Karamarko, na vlasta doći će sigurno, jer ovi će sve zeznuti što se da zeznuti, da ne kaže nešto drugo. I to će biti katastrofa nad katastrofama, jer ništa novo ne mogu dati. A pogotovo ne ono sve što kaže se ne umjesto. Ja mogu reći, mi je bio student, pa ga znam dobro. Da ga nisam spasio, studirao je 10 godina, da ga nisam spasio, nikad ne bi bio diplomirao. No, da se vratim na trag. Dakle, sa gledišta funkcionalnosti, sad pitam ovo. Ponavljam, ovo što ću kazati neće se suprotstaviti i ne suprotstavljam gledištu autora, jer u knjizi je izneseno izvanredno. Meni je samo žao, knjiga je veoma dobro, samo mi je žao ta knjiga da nije bolje uvezana u koricama, pak onaj uvez, nego samo zalijepljeno, jer to je prekrasna knjiga sa znanstvenim istraživanjem. Dakle, govorim nešto suprotno sa gledišta funkcionalnosti. Ponavljam, sve čitavo ovo razdoblje, da ne idem naprijed, stanovanje, prehrana ljudi je na području Hrvatske Slavonije u veoma niskoj razini. Dakle, život stanovništva, stanovanje, prehrana, liječnička zaštita. Više nego je katastrofalna. Meni je bilo šokantno, kad se ovo poznava i kad ovo poznam, posebno, znam dosta toga i dosta sam to vidio, ali mi je bilo šokantno kad sam išao, kad sam vidio fotografije između dva svjetska rata ili od prije. Žena na selu i ljudi i te kuće, kako izgledaju. Nedavno je u arhivu bio jedna izložba, nije naročito spetao, o tuberkulozi. I onda su dali neke filmove između dva svjetska rata o Zagrebu i stanovanju u Zagrebu. Stanovanje u Zagrebu, radnici koji stanuju u potleušnicama, bez grijanja, bez vode, bez klozeta, u jednim sobicama samo, da ne govorim kako je na selu. Dakle, na selu te fotografije koje su upečatljive, strašno, imate ih u muzejima, imate ih. Dakle, budući da je bilo katastrofalna niska razina liječne higijene, tog stanovanja, prehrane, kuće veće nisu mogli biti, imamo tih opisa dovoljno, jer se nije moglo zagrijati, ali ni tehnologija gradnje, ali nije bilo i mučnost. Mali je broj ljudi koji je, pronašli smo dokumente i snimili, nadam se da ćemo to uspjeti izdati, građali iz sredine 18. stoljeća. Zapanjuje koliko mali broj ljudi ima velika i manja. Ovi kmetova isto. Neki imaju, recimo, rijetki su, po čitavoj Slavoniji, čitavoj Hrvatskoj, rijetki su koji imaju, ali ima ih, do 24 jutra zemljišta. To je ogromno. Recimo, neka sela čak imaju toliko. To ima strašno mali broj. Većina ima vrlo malo, po 2, 3, 4 jutra, ali ima vrlo mnogo, relativno mnogo, koji ne bio ništa. Inkvilini, subinkvilini. A oni imaju obitelj. Subinkvilini nema ni kuće. Ova ima okućeni su nekoj kvilini. Kako živi taj? Na koji način? I sada je zaključak moj, kad sam ovo sve izgleda. Nije li u tom sustavu obrazovanja, koji dolazi od 60. godina dalje, ali to se donekle vidi i o sustavu obrazovanja Marija Terezijanskog sustava. Nije li se išlo svjesno ne na podvojnosti muško-žensko, nego žena da mora u tom sustavu obrazovanja imati neke elemente koje muškarci nemaju, ručni rad, pretpostavimo, koji jako kritizira autor, relativno kritizira.
Nije li zapravo se žena trebala naučiti, grubo rečeno, kućne poslove? Od šivanja do uređenja i stvarati kućni svijet. Mislim da je to tu žena odigrala izuzetnu ulogu. Možemo kritizirati taj sustav, dakako, ali da je žena tu tijekom povijesti izuzetnu ulogu odigrala. Na kraju, ponavljam ponovo, manje sam išao u prepričavanju sadržaja knjige. Vidjet ćete, rekao sam osnovne samo teze koje su autorove. Preporučujem knjigu, ona je veoma vrijedna. Treba samo poželiti da autor u svom institutu ili ovdje negdje pokrene projekt o školstvu. Ponavljam, tu sam napravio, meni su bili i ovaj institut za kojeg sam puno učinio i puno vremena izgubio, nekada i poželjim što sam, jer su mi 4-5 godina otišli uzalud. Pa nije uzalud, ali dobro, mogao se i bolje iskoristiti. I treba pokrenuti, dakle i arhivi, onda se nešto tu slomilo i onda to ogromna je građa o školstvu u zagrebačkim arhivima, ali je i vani. Školstvo je jedan od temeljnih, prva i najvažnije privreda. Socijalni problemi privreda, tu imamo dokument. Mi mislim da smo proučili do sada krhotine povijesti, nisam se usudio ići u 17. stoljeće naprijed. Ali od početka 18. stoljeća visim, pogotovo danas u arhivima biti, to je divota. Kad ti dozvole snimanje, kad ti dozvole sve citirati kutije. U moje vrijeme s instituture dolazili smo tamo u arhiv, stalno sam bio, olovku, tvrdu olovku sam svojala, nismo kemijsku smjeli upotrebljavati. Kad sada daju, kad možeš snimati, i lako je to pronaći, lako je to snimiti, samo treba tamo boraviti. Ne jedan, dva dana, nego godinama, jer je kod nas nešto se pojavilo i treba, dakle, preporučam pokrenuti školstvo, privredu, koja je privreda najvažnija, su neki segmenti izvanredni, ali treba raditi. Treba raditi jer se nešto čudno događa u našem, mali smo ovdje pa mogu reći bez obzira da li, ja to kažem, da li ćemo se zamjeriti nekome, neka shvati kako shvati. Ali nešto je čudno kod nas, nisam to vidio vani, pak sam upoznao od Slovenije do Austrije, do nekih vanjskih historičara, to mi nije ovo što ću reći, ali kod nas se može postati i akademik, a da ni jedan, redovni profesor akademik, da ni jedan fond iz svog područja koje proučava, a tu ih recimo ima, neki govorim, mislim na konkretnog čovjeka, neću reći, ali mi mogu općenito reći, to nekoliko stotina fondova, ni jedan jedini fond da ne uzme u ruku, da ga ne. Ogromna je građa u našim arhivima. O školstvu je fantastično očuvano, ja se znadi, od Marije Terezije, to ima desetke kutija, fenomenalne građe, fenomenalna je. Dakle, govorim o školstvu samo, jel? Preporučam, dakle, autoru, koji ima izuzetne sposobnosti, ali nešto smo to i razgovarali i poticali, koji ima izuzetne sposobnosti, može biti voditelj, može biti takvog projekta, jer je sposoban, inteligentan, obrazovan i to mogu biti kvalitetni radovi, ali samo treba raditi, puno, puno raditi. Hvala lijepo. Meni se čini isto, baš kao što su prethodno dva najavljivača krenuli sa naslovom, vrlo logičan početak priče o knjizi je da počnemo pričati sa naslovom, mentalni korvet. Meni se osobno u početku isto trebalo mi je malo vremena da se priviknem na naslov, pogotovo zato što sam ga ja krivo pročitala, pa mi u prvom redu bio to metalni korzet, pa mi ništa nije po sebi značio. Ali kada mi je malo naslov slegnuo, s
shvatila sam da u biti to jako dobar naslov. Naslov koji u biti u dvije riječi vrlo uspješno definira i u biti ocrtava sam cilj ove knjige, sam cilj ovog istraživanja, a ono s čime se ova knjiga bavi, ono što istražuje, u biti gleda i proučava strategije kako i metode u 19. stoljeću koje su težile ukalupiti, ograničiti, kontrolirati diskurs ženskosti. Bez obzira da li se to znači na nekakva nametanja performansa tijela ili se to odvladalo kroz nekakve kulturne koncepte koji su onda željeli, objašnjavali te performanse tijela kao jedine nametnute, ali sada kao jedine moguće, prirodne i same po sebi razumljive. Inače, kako ja sada sam počela nešto predavati o ženama u 19. i 20. stoljeću, volim svojim studenticama i studentima spominjati upravo taj vizualnu promjenu žena na prelazu 19. i 20. pogotovo polovicom 20. stoljeća. Žene su se vizualno, fizički oslobodile. Počelo je upravo sa skidanjem korzeta, a onda je krenulo sa skraćivanjem suknje, skraćivanjem kose i to je oslobodilo ženama puno prostora za vrijeme, kao su prije svega nisu trebali više toliko trošiti na uljepšavanje i kontroliranje te svoje kose, ali i slobodu im je dao u kretanju. Mogli su između ostalog i više od 2 sata stojati, a da se ne sruše zbog nedostatka zraka i tako dalje. Međutim, ta promjena koja se desila bila je vizualna i fizička. Ona je samo najavila promjene koje se tek trebaju događati. Ovaj mentalni korzet, suptilan mentalni korzet koji nam se nametao, ostajao, nije se tako lako mogao šišati i čini mi se da s nekim njegovim dijelovima se i dan danas na neki način koprcamo. E sad, što je to, koji je taj kalup koji se nameće, u koji se želi ta ženskost smjestiti? Autor je vrlo jasno već na samom početku prikazao i tabelarno čak prikazao. I ono što je istaknuo je da većina tih karakteristika ženskosti koje se ovdje inzistiraju, u biti u svoj imaju krajnji cilj pasivizirati žensko tijelo. Dakle, od žena se očekivalo da budu stidljive, tihe, skromne, pobožne, šutljive, ljubezne, brižne, blage, marljive, strpljive itd. E, a što se tiče strategija i metoda, autor je ovdje naglasio neke, prije svega nekakve intelektualne rasprave u pedagoškim časopisima, bontonovima itd. Ali je kao glavnog nekakvog kreatora te spolne politike istaknuo upravo obrazovni sustav. Jer je naglasio da ta mreža obrazovnog sustava u biti počiva na nekakvom provodi odnosno politiku spolne diferencijacije i da se od samog početka smatralo da obrazovanje djevojčica mora biti različito od obrazovanje dječaka, što je konkretno značilo da ne moraju sve institucije biti otvorene i za jednoga i za drugoga, da nastavni plan i program će biti različiti za djevojčice i dječake, kao i obrazovne mogućnosti će biti različite za jedne i za druge. Teorijski to je značilo da su djevojčice učile nešto malo manje matematike, nešto malo manje dakle, teorije, praktični, to je značilo da su dječaci i djevojčice učili različite praktične predmete i tu je taj nesretni ručni rad kojeg autor ovdje naglašava kao važnog segmenta ženskog obrazovanja, kojim je s jedne strane omogućavao i određenu financijsku nesamostalnost, ali omogućavao određenu financijsku dobit nakon završetka obrazovanja, ali u svojoj suštini on je i propagirao sve ove ideje i na neki način poticao sve ove karakteristike ženskosti koje obrazovanje željelo postići. Dakle, žena koja se bavi ručnim radom prije svega mora biti u kući, mora sjediti mirno, mora biti strpljiva, marljiva, vrijedna, jedna i vrlo često tiha da bi to sve koncentrirano napravila. I napokon još jedna strategija ovdje kao metoda kojom se praktički usmjeravalo žene prema njihovim poželjnim ulogama bili su i zakoni koji su nejednako tretirali mogućnosti muškaraca i žena na tržištu rada.
E sad, čitavu tu, dakle, spolnu politiku obrazovanja, autor je ovdje stavio u određeni teorijski okvir, jel? I pri tome se koristio filozofskim i sociološkim tekstovima i tekstovima iz rodne povijesti, iako većinu koristi termin spolu, kako je rekao. Dakle, tu prije svega mislimo na Foucaultovu, dakle, teoriju moći i sprege između znanja i moći sa jedne strane i Joan Wallach Scott i njezini tekstovi koji istražuju vezu između roda, moći i politike. I na tom segmentu rekla bih da se vidi da je Dinko Župan ne samo povjesničar, nego i filozof, jer mi se čini da je uspio za dobru nijansu bolje nego uobičajeni povjesničarski pokušaj uspostaviti tu vezu između teorijskog koncepta s jedne strane i onog njegovog empirijskog istraživanja. Dakle, tijekom čitave knjige vidimo u biti ideju koju je najavio na samom uvodnom dijelu i neprestano se ta istraživanja na neki način smještaju unutar teorijske ideje koja je prezentirana na početku. Napokon moram naglasiti da ovdje tu, iako smo spominjali termine kao što su kontrola, kao što su nametanje, kao što su podčinjavanje, kao što je dakle, određivanje, kontroliranje ženskog ponašanja. Ova knjiga u biti nije nekakva knjiga o ženama žrtvama, niti je to knjiga o nekakvim ženama kao a o nekakvim skupinama, jednoličnim skupinama koje samim time što su žene čine jedinstvenu, dakle, jedinstveni skupinu ljudi. Ne? Naime, autor je ovdje sam naglasio da on se i ne bavi svim ženama u 19. stoljeću, on se bavi prije svega ženama u građanskim ženama, ali unutar tih građanskih žena postoje razlike i mogućnosti i sudbina određene žene nije bila definirana samo činjenicom da je ona žena, nego i njezinom socijalnom statusom, njezinom ekonomskom statusom, religijom koja je prepadala, kulturnom miljeju u kojem se kretala i napokon njezinim osobnim karakternim osobinama. To je određivalo je, dakle, šta ona u principu u društvu u kojem živi može postići. Osim toga, treba naglasiti da su dakle, isto tako treba naglasiti ta jedna historijski moment u istraživanju ove teme. Naime, baš kao što je sada na neki način produkt tenzija različitih procesa koje se istovremeno sukobljavaju, tako i prošlost nije nastala na osnovu nekakvog općeg konsenzusa, nego na temelju niza konflikata koji su onda oblikovali tadašnje društvo. Pa tako i činjenica da su postojala pravila ne znači nužno da su ta pravila bila prihvaćena opće, niti da su se ona poštivala. Naime, sva pravila koja su ovdje iznesena, kao što autor naglašava, neprestano su bila propitivana i neprestano se pokušavalo naći nekakva strategija kako da ih se mimoiđe. Pa tako imamo, dakle, izvatke iz dnevnika Ivane Brlić-Mažuranić u kojem ona, tog tineđerskog dnevnika u kojem ona kritizira ručni radio, ili sjećanje Vilme Vukelić koja opisuje ženske internate ne samo kao prostor izmještanja nekakvog ženskog djelovanja, života, prostora gdje se nastoji kontrolirati njihovo ponašanje, nego i prostora gdje se razvija ženska mreža koja između učenica, koje međusobno dijele ideju i koje međusobno šire nekakve i moduse ponašanja i ideologiju koja možda i nije uvijek u skladu sa onim što im se predaje i što im se nastoji nametnuti unutar škola.
I napokon samo ta obrazovna struktura nije bila nekakva statična struktura. Mi u ovih 50 godina vidimo da se obrazovni proces kao i stav prema obrazovanju žena neprestano mijenjamo. Imamo vrijeme otvaranja za vrijeme Mažuranićeva zakona, pa vrijeme zatvaranja za vrijeme Hedervarih zakona, pa vrijeme otvaranja kada se recimo otvaraju nove institucije, pa vrijeme zatvaranja kada se sažimaju programi unutar tih institucija, pa onda ponovo vrijeme otvaranja kada se otvaraju dakle, mogućnosti da žene uđu na sve učilište. Dakle, rekli bismo da to je jedan vrlo dinamičan proces koji nema nekakvu uzlaznu liniju, nego nastaje upravo na osnovu tih društvenih neprestanih konflikta, pregovaranja, rasprave o tome kako uopće definirati taj ženski prostor, ali i procesu promjena u koje je društvo ulazio. I zaključno samo na neki način htjela bih se osvrnuti na ovu knjigu s onih nekakvih aspekata koji mene često kao autora, odnosno autorice, muče, a to je da postoji određene diskrepancije u vrijednosnom sustavu kako vrednuje svoj rad autor ili autorica i čitaoc ili čitateljica, pogotovo ako su svi skupa povjesničari ili humanisti. Jer kada smo autori, obično najviše vrednujemo onaj svoj interpretacijski dio knjige. Dakle, to je ona krema. Mi smo išli u arhive, istraživali, čitali, dolazili do određenih zaključaka i naša interpretacija je krema svega toga što smo mi ovdje možemo ponuditi. Međutim, čitao, i to je definitivno stoji, mislim da se razumijemo, nekakav znanstveni rad bez tog interpretacijskog dijela nije znanstveni prije svega, a ne samo da nije dobar znanstveni. Međutim, čitaoc, odnosno čitateljica, obično vrlo brzo konzumira taj interpretacijski dio jer je to lagano mu prezentirano, a ono što obično, pogotovo ako je stručnjak u nekom radu traži, je što mogu novo naučiti, koji su to novi podaci koji su mu podastreni, koji su novi izvori ovdje osvjetljeni, koji su nekakvi izvori koje poznajemo ovdje sustavno analizirani. I upravo iz te strane u knjizi Dinka Župana vidimo u biti jedan bogati novi prostor u kojem je on prije svega bi ja ovdje naglasio ono, obradio statističke izvještaje 19. stoljeća za tadašnje školstvo i ovdje konkretno obrazovanje žena. I zbog toga vrlo ih je lijepo i tabelarno prikazao, kako profesor Korunić kaže. I upravo zbog toga gotovo svaki rad koji se bavi ili ženama u 19. stoljeću ili obrazovanjem žena ili obrazovanjem uopće mora uzeti u obzir radove Dinka Župana, uključujući i ovaj doktorat na osnovu kojega je nastala njegova knjiga. I mislim da je on sam svjestan da se nalazi u bilješkama brojnih i povijesnih radova, ali i seminarskih radova i diplomskih radova itd. Tako da bih ja na kraju samo zaključila da je već kao doktorat tekst Dinka Župana prepoznati kao vrijednost na ovom našem historijskom tržištu, a sada će kroz putem ove knjige on biti dostupniji svim povjesničarima i povjesničarkama koje se bave ili ženama ili obrazovanjem u 19. stoljeću. Hvala lijepo. Dobro večer svima. U ovom dugom kišnom danu došli smo do kraja. Ja bih se za kraj samo zahvalio svima koji su mi pomogli neki način da na kraju završim ovu knjigu. Naravno svom mentoru Petru Koruniću koji me vodi još od magisterskog rada i koji me zapravo otvorio taj svijet školstva. Ja sam imao sasvim neke druge ambicije istraživanja. Profesor Korunić mi je ponudio tu temu Mažuranića. Evo, ove godine slavimo 200 godina Mažuranićevog rođenja koja je skoro ostala zaboravljena, ali na Pravnom fakultetu su se sjetili pa su neki skup sklepali, u 11. mjesecu će biti. Znači, u sklopu tog magisterija mi je zapravo bilo jedno poglavlje obrazovanje žena i onda iz tog jednog poglavlja nastaje doktorat. To je ono što ja kažem, imate rukavac Amazone, onda uđete u Amazon, onda odjednom iz Amazone uđete u Atlantski ocean i to tako se širi cijela priča. Naravno, tu je profesorica Božena Vranje Šoljan, koja mi je isto bila u komisiji, puno mi je pomagala. Recenzentima također zahvaljujem Damiru Matanoviću i Zlati Živaković Kerže.
U principu najviše bi se trebao zahvaliti Štefki Batinić iz Hrvatskog školskog muzeja koja me opskrbljivala vrijedno svom tom građom, šta god sam trebao, kad je god trebalo i ako bi nešto zakasnio, ona bi mi slala attachmentom i stvarno Štefki se puno zahvaljujem, nema je tu. Vrlo, vrlo vrijedna knjižničarka koja je autorica predivnih nekoliko izložbi, sad je bila ova o ratnoj siročadi na prilazu iz 19. i 20. stoljeća, zvala se kao Hlapić i Gita, iz jedne naturalističke perspektive zapravo vidimo jednu drugu sliku Hlapića i Gita, to je tih malih šegrta i siročadi. No, da se vratim na knjigu. Naravno, zahvaljujem se Učiteljskom fakultetu i podružnici za povijest u Slavonskom Brodu koji su podržali izdavanje te knjige i to je bilo to. I samo da se još nadovežem na profesora. Institut je dobio projekt, Ivana Horbec će voditi projekt u školstvu, na projektu će sudjelovati nekoliko